Poštovani gledatelji, dobrodošli u Kontrapovijest. Naša današnja tema je nastanak Jugoslavije. Zašto i u kojim okolnostima nastaje prva Jugoslavija 1918. A zašto i u kojim okolnostima druga Jugoslavija 1943. Moj današnji sugovornik je hrvatski povjesničar i novinar Tihomir Ponoš. Tihomire, dobrodošao u emisiju. Dobar dan. Ja ću u stvari krenuti sa kontra pitanjem. Ne zašto je nastala i koje su bile posljedice, nego ajmo obrnuto. Što bi se u stvari dogodilo, koji su bili scenariji da se nije dogodilo osnivanje Jugoslavije 1918. godine. Kako za koga? Dakle za Srbiju je drugi scenarij koji je bio doslovce na na papiru i na stolu je bilo stvaranje Velike Srbije. I to je nešto što je predložila Francuska. Dakle, oni su doslovce iscrtali do kojih granica bi mogla doći srpska vojska i što bi bilo dakle pripojeno Srbiji kao zemlji pobjednici i saveznici u Prvom svjetskom ratu, k tome zemlji kojoj je Francuska bila najbliža saveznica od velikih saveznica u Prvom svjetskom ratu, dakle od vorećih zemalja sila Antante koja je zajedno sa srpskom vojskom nekoliko mjeseci prije toga u rujnu 1918. prebijala Solonski front. E, za Hrvatsku bi posljedice dakle za ono područje koje je danas Hrvatska a koje je tada bilo razlomljeno između Austro dijela Austrougarske i ugarskog dijela Austrougarske bi posljedice bile katastrofalne onda bi bila zapravo vjerojatno katastrofalne po nekakvu nacionalnu integraciju Hrvatske i Hrvata jer bi bio aktiviran i do kraja proveden Lodinski sporazum kojim su sile Antante jamčile Italiji kao nagradu za ulazak na njihovoj strani u Prvi svjetski u rad. U je i Londonskim ugovorom, tajnim ugovorom je i Srbiji garantirano upravo ja. ovo mogućnost širenja na zapad. Da, da, da. Ova, I njima je bila, dakle Italija je bio jamčena veliki dijelovi istočne obale Jadrana, pri čemu po onome što znamo, iz jeseni, dakle iz studenog 1918 kada talijanska vojska ide uz obalu gore od Istrije pa se spušta skroz dole prema, prema jugovnost, ne skroz dole, ali dole prema Šibeniku u Splitu, je njihova ambicija bila i, vjerojatno i veća nego što je bilo na neki način zajamčeno u Londonu odnosno znači, londonskim sporazumom iz petnaest godine i to bi naprosto otišlo. Hrvatska bi mogla ostati kao nekakva, kao nešto, ali bi Hrvatska ostala pojednostavljeno rečeno, ne nužno, baš i potpuno netočno, otprilike ono što se vidi sa Tornjeva Zagrebačke katedrale. Makedonija, Slovenija... Makedonija je tako onako u sklopu Kraljevine Srbije od Balkanskih ratova. Slovenija bi mogla tražiti nekakav svoj put bez obale. Ovat, također tu je naravno bilo što se Slovenije tiče pitanje Koruške koje je jednim dijelom nakon Prvog svjetskog rata i definirano, odnosno razrišeno plebiscitom kada, se, kada je stanovništvo Koruške kojim su većinom tada živjeli zapravo Slovenci odlučili da će pripasti Austriji. Crna Gora je imala svoju zasebnu surbinu i onu podgoričku kontroverznu skupštinu iz 1918 što bi je se... sa bosnom bosna i hercegovina praktički u cijelosti bi postala dio kraljevine srbije uh -huh. e sad i veliki dijelovi kada govorimo o hrvatskoj ovom kontinentalnom dijelu hrvatske dakle uh, srbija bi izbila na, na more jadransko ali i veliki dio kontinentalne hrvatske uh, veliki dijelovi slavonije uh, baranja srijem i tako dalje to bi sve bilo pod uh, kraljevinom srbijom i tada, ne baš toliko, ali recimo danas više se postavlja pitanje i svako bi recimo logičan postavio pitanje, pa dobro, zašto je onda Srbija pristala na nešto tako, a ako su imali već mogućnost da dobiju Veliku Srbiju i to uz placet zapadnih sila? Pa u, u Srbiji, dakle, ako govorimo o političkoj i vojnoj eliti, a vojna elita ima specifičnu težinu u Srbiji, se, se vodila rasprave oko toga. I svađe su se vodile oko toga da li jedno ili drugo. Uh, prelomio je, odlučno je bila riječ, regenta Aleksandra Karažorđevića, buručeg kralja. Kralj je njegov otac Petra Karažorđević, ali on je nesposoban uh, vladati zbog podmakle dobi i bolesti. I on je već tokom Prvog svjetskog rata, ranije nešto, ovaj prepustio regenstvo svom sinu, mlađem. I on je zapravo ovaj prelomio da se ostvari uh, cilj ujedinjenja južnih Slavena minus Bugara, koji su otpali Karloža bi rekao, na bregalnici u Balkonskom ratu, drugom. A osim toga i on je bio kralj, on je bio vladar, bolje vladar, bi vladar veće malo države. veće države, države. Nego, nego malo manje. A i ovo države. kad kažeš, dakle, imali bi sve Južne Slavene, imali bi i Srbe. Sve. Tako, imali bi sve Srbe, dakle, ostvario bi se jedan od uh, ciljeva uh, Srpskog nacionalnog programa iz 19. stoljeća o okupljanju Srba hmm. u jednoj državi. E sad, uh, kontra, dakle, Osovina, Beograd, Zagreb. Često se citira Stjepana Radića i ono nestrljanje kao guske u maglu. Da li taj vapaj u principu znači nemojte uopće u Jugoslaviju ili nemojte u Jugoslaviju pod bilo kakvim okolnostima? Ne, ne znači. Dakle, vode se rasprave. Dakle, situacija je grozna za ove e, krajeve, dakle, za e, hrvatske krajeve. Hrvatska je istupila 29. listopada 1918. iz Austro-Ugrske. Proglašena je na južnoslavinskom teritoriju Austro-Ugrske država Slovenaca, Hrvata i Srba. Koja nije država, ona se tako zove i ona se tako nazvala, priznao, ali niko nije priznao, ona nema, nema velikih problema sa uspostavljanjem vlasti zbog niza problema od mm, zelenih, zelenog kadera, pa nadalje dolazi talijanska vojska i ide uz obalu. Zato će u stvari Dalmatinci tražiti što prije. Tako je, dakle, uz ostalo, upravo iz Splita dolazi, stiže telegram u Zagreb, u, dakle, u Narodno vijeće, koje je preuzelo vlast, dakle, bila izvršno tijelo uh, države Slovenaca, Hrvata i Srba, kojem doslovce to je otprilike, ako se vi ne ujedinite i ako vi ne pristanite na ujedinjenje, mi se ujedinjujemo sa Kraljevinom Srbijom. Mm. Dakle, to je situacija za Hrvatsku. Što se tiče Stjepana Radića, što se tiče hrvatskih političara, u tom trenutku nitko nije protiv ujedinjenja. se nitko. To uključuje i pravaške stranke, o kojih je bilo mnogo, koji da pače govore da je to ostvarenje pravaškog političkog sna i pravaške političke ideje jer će u budućoj državi živjeti praktički svi hrvati mm. dakle to je ostvarenje njihovog političkog i nacionalnog cilja e, radić nije protiv ujedinjenja naime postojala je resor tako rasprava koja se na kraju pokazala veoma kratkotrajnom mm. i zapravo zbog ritma događaja i zbog same naravi događaja u velike i, i nepotrebno potpuno gurnuto stranu dakle da li se ujediniti pa onda određivati kakva mhm. će biti buduća država ili dogovoriti kakva će biti buduća država pa se tada ujediniti e Radić je bio taj koji je smatrao da se prvo treba dogovoriti kakva će biti buduća država kakva će biti dakle hoće li biti monarhija ili neće biti monarhija to je zapravo bilo pitanje o kojem se nije moglo raspravljati sa srbijom jer je bilo sasvim jasno da se srbija neće odreći monarhije i svoje dinastije ali je bilo ono mnogo važnije pitanje uh, uređenja buduće države dakle hoće li ona biti federalna ili neće biti federalna e sad mislim kad kažeš o tome se trebalo raspravljati ali u principu o tome se je raspravljalo na krfu dakle brojni će hrvatski političari i intelektualci kasnije reći da je hrvatska ipak da su hrvati izigrani jer da ono što je obećano u krvskoj deklaraciji dakle gdje pašić kaže budemo se o tome dogovorili da ustvari nakon 1.12. više u stvari dogovora nije ni bilo to će govoriti, govorit će isto tako će uzeti u obzir i deklaraciju 9. studenog 1918. gdje s jedne strane vlada Kraljevine Srbije, s druge strane uh, Narodne vijeće države SHS, predstavljeno po predsjedniku Narodne vijeća uh, Antonu Korošcu, gdje se oni zapravo dogovaraju ujedinjenja će biti, ali dok se ne dogovori, ne dogovori kakva će biti buduća država, oba dijela, Dakle s jedne strane država je slovena sa Hrvata i Srba, odnosno južnoslavinski teritorij Austrougarske monarhije i onaj drugi teritoriji, a to je u tom trenutku su to formalno Kraljevina Srbije, Kraljevina, Crnogora, ali na Kraljevinu, Crnogoru više nitko ne računa. Samo je bilo pitanje dana kada će ona prestati postojati. Do tog trenutka svatko na svom teritoriju a, zadržava svoju autonomiju. I Pašić je to potpisao i odmah povukao zapravo hmm. svoj potpis jer je pritisak prema njemu unutar uh, Srbije i unutar srpske političke elite bio prevelik. Dakle pitanje je bilo da Srbija u tom ujedinjenju, a ona je osovina oko koje se ujedinjenje obavlja jer je ona zemlja pobitnica u da. Prvom svjetskom ratu. A ovi da drugi ne ona... samo da nisu u pobjednici, nego su u stvari na strani poraženog. On, oni su na strani ne samo da su na strani poraženog, oni su na strani poraženog, na strani poraženog koji se raspao. Da. Jer ne treba zaboraviti da se... I koji je direktno ratovao s pobjednikom. Tako je, i ne, je samo ratovao, nego tri godine držao prilično brutalnu okupaciju u Srbije, što se zaboravlja. Da. I raspao se nisu, su oni raspali samo Južne Slaveni, tamo su česti Slovaci s druge strane u punom sprintu isto tako da, da. Ove, otišli iz Austrougarske. Tako da je on bio pod pritiskom naprosto da, što bi se reklo, previše ne da. To je jedan od razloga za, zašto država, iako se govorilo o Jugoslaviji, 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 ideji Jugoslavije, ideji Jugoslavizma, koji je ipak nešto drugačiji nego ideja Jugoslavije, ako ćemo se vratiti na, na Štrosmajera da, da, da. i Račkoga. Ovaj, zašto ona nije nazvana Jugoslavija? taj naziv, to im je dobila 29. u listopadu, nakon, dakle, 8-9 mjeseci, 9 mjeseci nakon što je Aleksandar uveo diktaturu i inaugurirao zapravo politiku nasilnog, odozgo dirigiranog, integralnog Jugoslavenstva i nijekanja plemenskih imena, kako se ovo ovaj govorilo. Naime, taj način da se država nazove kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca je bio način da se zapravo Srbi zadrže kao zaseban <pustiv a> entitet, odnosno Srbija da kroz to nastavi neku vrstu svog života kojeg je ona kao međunarodno priznata država za razliku od ovih austro-ugarskih dijelova imala. Kad govorimo o tome kako se ratovalo s jedne s druge strane, tu je naravno dolazimo do to jedne recimo samo uh, uvjetno kontroverzne epizode, to je sa Stepincem koji uh, ratuje na, na onom dakle, Baug... talijanskom frontu ali onda u stvari u jednom trenutku završavaju u srpskoj uniformi. Da, on je, on je ratovao, uh, on je bio mobiliziran kako je bio školovan, on je dobio i činu u Austrougarskoj vojsci, on je na talijanskoj uh, fronti zarobljen. I u zarobljeništvu je njemu, kao i inače južnim slovenima koji su italijani zarobljavali, bilo ponuđeno da pređe zapravo u jugoslavenske jedinice, odnosno jedinice pod srpskom kraljevskom vojskom, što je on i učinio nakon nekog vremena. E sad postoji ta priča da je on ratovao i tako dalje, međutim on nije ratovao. front je već bio probijen. I ne samo to, on kada, kada dolazi, E, ove, tamo u, u Grčku e, rat je zapravo već završio. On je nakon toga u činu potporučnika kratko vrijeme službovao u vojsci novonastale države, konkretno recimo službovao u Gnjilanama mm -hmm. i na Kosovu. A, ali i je, je i vrlo... položio zakletvu u Srpskom kralju. Tako je, kao i svi ostali. To mm -hmm. je dakle normalna stvar da se polaže zakletva. Jel misliš da mu je to, da, onda što kažu, da mu je to bio u stvari nekakav vjetar u leđa kad ga se biralo za nadbiskupa i kada je kralj odbio Karađorđević neke, a njega prihvatio? Pa to je bio vjerojatno jedan, dakle, on je zbog toga bio prihvatljiv. On je, on je tada u ostalom bio, kada je izabran, on je bio i prilično nepoznat. On je bio vrlo kratko u crkvenim strukturama u, u tom kasno. trenutku, tako je, zarežen je. Kasno čak ima priča da se znala ta njegova sklonost karitativnim mm -hmm. djelatnostima. U njegovo vrijeme se osniva karitas nadbiskupije zagrebačke pa su čak smatrali da bi bilo zgodno da on dođe na, na to mjesto jer da bi mogao što bi se reklo ovaj, imovinu crkvenu potrošiti rastrajbati na siromašne a bio je politički u tom trenutku on odgovarao naravno ovaj karažorđević i morali na, u to doba s obzirom da je, je aleksandar tada mrtav da e sad e... Naravno, loši temelji nikad nisu garancija da će kuća se nadograđivati dobro. Mnogi su rekli da je ustvari ovo jedan od primjera lošeg temelja, dakle što se obećavalo jedno, na kraju se nije ispunilo i dakle, taj ti hrvatsko-srpski odnosi će opterećivati Jugoslaviju cijelo vrijeme njezino postojanje. I kažu neki da će u stvari doći do izražaja između oslogu u aprilskom ratu 1941. godine kada sa svih strana e, e, napadne se Jugoslaviju, iako naravno optuživaće se Hrvate da su e, Slovenci da nisu se htjeli boriti, međutim i, i na jugu, dakle i, i u Nišu i u, i u Makedoniji nije taj otpor bio neki baš. Ne, jedino mjesto gdje je u tom aprilskom ratu otpor bio dobar to je bila Crna Gora a za Crnu Goru je bila zadužena talijanska vojska. Mm. Ako govorimo, dobro, to je bio vrlo kratak rat, 11 dana, ali vojno gledano to je po svemu bio neravnopravan rat. S jedne strane bila najmodernija kopnena vojska na svijetu u tom trenutku i mm -hmm. veoma iskusna. Dakle, to je vojska koja je iskustvo počela skupljati ne 39- kada je napala Poljsku, nego još i prije toga u Španjolskom građanskom mm -hmm. ratu. S druge strane, jedna vojska koja se polako modernizirala, koja je imala relativno modernu, ali ne naročito veliku avijaciju, a ostalo sve je bilo da. zastarjalo. Ona je koncepcijski bila potpuno zastarjala. To je dakle bila ideja doslovce što ako nas napadnu, ako nas napadnu prodor na jug preko Makedonije, ne preko Albanije, kao u Prvom svjetskom ratu, ili preko Makedonije, mnogo jednostavnije. U Grčku regrupiranje protudar, ona je bila toliko zastarjela da je ona nastojala braniti, tako je bila raspoređena jugoslavenska vojska, da je nastojala braniti granice Jugoslavije po dužini, a njene granice su jako velike. Da. To, je, to je nemoguće braniti uh, vojno po dužini i kada se probije to, kada se probije ta neobranjiva prva linija, da. nakon toga ali, raspad da, ide vrlo brzo. Ali brazvan. sigurno i čini se da baš nisu bili, dakle, Jugoslaveni, kad kažem baš doslovno Jugoslaveni, nisu baš bili ludi za velikom nekakvom obranom spartanskog tipa da će svi izginuti ako treba. E sad, Događa se jedna stvari zanimljiva situacija. Mi u drugom svjetskom ratu e, imamo jednu Jugoslaviju koja je kapitulirala, kralji vlada e, odlaze iz zemlje. Međutim, Jugoslavija drži kontinuitet monarhija e, kraljevina Jugoslavija, ali se paralelno sa partizanskim pokretom i sa komunistima počinje se postavljati temelji nove Jugoslavije. Ka kako ta dva procesa u stvari, gledati ono, no. iz današnje perspektive. Prvo što se tiče kapitulacije Jugoslavije, 17. travnja u Sarajevu, ona, ona tehnički nije valjana kapitulacija, ni u kojem pogledu. Naime, nju je potpisao u ime vlade Aleksandar Cincar Marković, koji više nije ministar, pa onda koji ne je može više ništa. i ulazak u trojni pakt. Tako je, nakon Na, toga je ovaj, smjenjen, od, nakon 27. Nakon Marta, Tako uh -huh. je, a on nije ministar u vladi, prema tome sasvim jasno da on ne može ništa potpisivati uh -huh. u ime vlade. A vojni dio kapitulacije potpisuje general kojeg su njemci prije toga zarobili, a kapitulaciju ne može potpisati i čovjek. Uh -huh. E sad, kako idu ovaj, ti procesi? da vlada postoji, kao što mnoge vlade postoje u egzilu, od Poljske, od 39. pa nadalje, Norveške, Belgijske i tako dalje. Ona funkcionira u egzilu, ona isprva ima punu podršku svih saveznika i političku podršku. Uključujući i Sovjetski savez. Sovjetski savez će biti taj koji će najduže davati podršku, koji će najviše okljevati sa uh, pružanjem podrške uh, narodno slobodilačkoj borbi, odnosno onoj borbi ko koju su pokrenuli komunisti koju je pokrenula Komunistička partija Jugoslavije. Da, jer Sovjetskom savezu ustvari u tom trenutku kaže ovo je nije, uh, ovo je etapa u kojoj se vi borite protiv okupatora, nemojte revoluciju provoditi. Ne, ne, ne samo to, postoji recimo dakle. Do 1943. vrhovni štab uglavnom prema objavljenim dokumentima primarno komunici, komunicira sa kominternom. A Koja je u Moskvi, četra... da, da, ona je u Moskvi, onda će 43. Stalin pod pritiskom prije svega Britanaca da ugasiti, ugasiti, kominternu. Jer o, oni, dakle, kao filijala komin kominterne komuniciraju sa komunističkom internacionalom, ne komuniciraju sa Moskvom kao glavnim gradom Sovjetskog saveza, jer bi to značilo da komuniciraju sa državom. Uh -huh. A ta komunikacija sa državom, sa Sovjetskim savezom, pa onda sa Moskom se zapravo intenzivira nakon jeseni četrdeset postoji jedan recimo telegram iz jeseni četrdeset uh, u kojem se uh, komuniste jugoslavenske uh, poziva na to da ne spominju republiku uh, i da uh, po pitanju formiranja vlastite vlade ali se tada je već prilično jasno da je pitanje vremena treba će još godinu dana da se formira vlast u koja će se na kraju zvati nacionalni komitet oslobođenja Jugoslavije da budu isto tako oprezni. Poanta je veoma jednostavna. Sovjetski savez zbog Jugoslavije i zbog odnosa i prema vladi u Londonu i prema borbi na terenu ne želi kvariti i nju u kojem mjeri Ovdje ne želi sa, pos... sa Velikom Britanijom primarno. Mm -hmm. Amerikanci su u toj igri prilično ovaj, po strani. Postoji dopis iz uh, Moskve, koji je doslovce od 30. studenog 43. 42. godine, dakle, neposredno nakon završetka prvog zasjedanja Avnoja u Bihaću. To je dopis, zapravo nije iz Moskve, to je dopis u Moskvu, to je dopis kraljevske jugoslavenske vlade, vlastima u Moskvu, gdje se govori da jugoslavenska vlada sada u ovom trenutku ne želi pune diplomatske odnose. Oni jesu bili jednom trenutku prekinuti pa ponovo obnovljeni 1941 sa Moskvom, jer jedan od njenih uvjeta za potpunu obnovu odnosa, je to da Moskva natjera Tita da se podurgrne Četnicima Draže Mihajlovića. Ali to je došao Telegram, dakle iz Moskve i dolazi Telegram, ono, dajte ono, zajedno zbite redove sa Četnicima, odnosno sa Vojskom Jugoslavijskim, i na to je Tito poludio, mislim, ono, vi, dakle, vi nama sad šaljete i govorite s kim da mi ratujemo, a ne znate pravo, stanje na terenu, dakle Četnici surađuju sa ovima, ovima i onima. Pa Tito i neki drugi, uh, i u toj komunikaciji, i s i s Moskvom, lude malo češće. I to je veoma daleko I kažu od da će to u stvari suranje. biti uzrok onoga kasnije Ali, Tako je, ovaj, na, naime, imate niz uh, dopisa iz početka 43. godine, tada se očekivalo da će Sovjetski savez početi slati konkretnu pomoć. Mm. Oružje, municija, sanitetski materijal, konzervirana hrana, već što se šalje vojsi u ratu. I uh, za to je bio konkretno zadužen za pripremu svega toga Moša Pijade. Mm. I postoje telegrami oko toga kako partizani uređuju aerodrome. Pa urede jedan, pa nije dobro, pa zbog nekog razloga urede drugi. Pa onda urede na žabljaku, konačno ovaj treći aerodrom. I stalno slijede telegrami o tome kako sovjeti odgađaju, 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 odgađaju. E, a partizani to ne pripremaju u baš idealnim uvjetima za sebe. Jer u tom trenutku traje četvrta neprijateljska ofenziva poznata kao bitka na neretv ili kao bitka ne. za ranjenike. Uh -huh. I onda na kraju imate veliko razočaranje, jer sovjeti naravno nisu poslali ništa. Prvi koji su poslali i uh, vojne misije i prvi koji su počeli slati konkretnu pomoć. Su Britanci. Pomoš, su Britanci. Ej, sad, e, I oni su prvi koji su odustali od uh, zapravo koncepta strogo koncepta kraljevske podrške, jugoslavenske vlade, podrške i prvi koji su odustali od Draže Mihajlovića kao svog saveznika. Samo jedna digresija, zanimljiva me je kad dakle, doista se to događalo da su dakle srpski crnogorski seljaci po Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini su e, e, kosili travu da bi ruski padobranci na Mekano mogli sletiti. Je, dakle, to je meni još kao studentu i moje generacije pokojni profesor, akademik Ljubo Boban, govorio da su čupali vinograde ja. da, da, da. Da, da ne bi, namekše, da. Da, da, da ne bi ovaj da mesom pali baš e, na grade, ok Idemo samo sad za, za kraj e, ova druga Jugoslavija. Dakle imamo ustvari Jugoslavija postoji kraljevska, međutim e, partizanski pokret je toliko ojačao četrdeset tri godine događaju se neke tektonske promjene u samoj Europi na, na bojištima i u africi e, kako dakle u kojim okolnostima onda možemo reći da dolazi do drugog zasjedanja avnoja i što je ustvari avnoj promijenio prema budućoj Jugoslaviji? Kako će izgledati ta buduća Jugoslavija u odnosu na kraljevinu Jugoslaviju? Dakle, od početka, od 1941. partizani, odnosno komunisti, izgrađuju vlast. Oni ne izgrađuju komunističku vlast, ne računajući ona ljeva skretanja koja se dogodila uz vrhovni štab, 1941. na 1942. Zanimljivo, glavni štab Hrvatska i Slovenska oslobodila fronta tu grešku, dakle, de facto stalinizaciju oslobođenog teritorija nisu počinila. To je počinjeno uz vrhovni štab. Ali se vlast gradi od početka, kroz narodne odbore koji idu po teritorijalnoj vertikali oslobođenih uh -huh. teritorija. Toga naprosto ima sve više i više, to treba okrupniti, to treba koordinirati. S, uh, krajem četrdeset dva samo u Hrvatskoj, krajem 42. i 43. samo u Hrvatskoj je 1600 narodno oslobodilačkih odbora, od kojih su neki na neoslobođenom teritoriju, mm -hmm. pa i oni djeluju A i oslobođeni teritoriju su već veliki. Tako je. Vi ste mogli ući, kažu, kod Karlca ste mogli ući ići ić do Neretve skroz, dakle, da. Da, da vas niko ne sretne. Dakle, to je potrebno druga stvar. Uh, međunarodna situacija se mijenja i potrebno je istisnuti jugoslavensku kraljevsku vladu, steći međunarodnu legitimaciju. Zbog toga se moraju formirati naravno politička tijela i zbog toga se e, na određene adrese u svijetu iz jajca šalju telegrami. To je, dakle, do vidite, mi smo ovdje živi smo. Istovremeno se događa Teheranska konferencija Velike tata, Trojice, tata. dakle, na kojoj su Roosevelt, Stalin i, i, i Churchill. I ta Teheranska konferencija izrekom priznaje partizansku vojsku kao savezničku vojsku, što je bio, e, bilo važno i vojno, ali bilo i politički i važno. I e, formira se formiraju se, dakle mora se sad, došao je trenutak kada se ljudima treba reći za što se bore. Uh, parola je bila da će se uh, istirati okupatori i njihovi sluge, dakle ustaše, četnici, belogardejci, balisti i tako dalje, i dalje. I da nema povratka na staro. Sad je trebalo što reći... Šta dakle, znači to staro? Šta znači odnosno novo? Što je recimo Makedoncima, Bosni, Hercegovini, Sloveniji, što donosi javnoj? Donosi im federalnu državu. Dakle, javno je u svojim dokumentima definiran kao federalna država. Mm -hmm. Postojalo dakle, je, pitan... je državnost. Da. Dakle, postojalo je pitanje što će biti sa, sa Bosnom i Hercegovinom. Zato je na prvom grbu kojeg je nastretao Đorđe Andrejević kun pet onih bakli. A zašto? je problem donoše. sa Bosnom i Hercegovinom? Pa s Bosnom i Hercegovinom se nije znalo prije toga što da. Dakle, da da, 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 da li ju na neki način utjecajno, interesno dijeliti između... Hrvatske i Srbije ili na neki drugi način što napraviti s njom. Međutim, činjenica da su najveće i najžešće partizanske bitke bile na teritoriju Bosne i Hercegovine, k tome još upravo 1943 su zapravo promijenile poziciju Bosni i Hercegovini, tako da je na početku bilo pet jer ali to bilo pet južnoslavenskih naroda. E pa to, dakle, u stvari mislim da je A onda, i... onda je stavljeno šest i šest republika. Jer u stvari vasnije. je problem u tome što je rečeno da će svaki južnoslavenski narod, minus dakle Bugari, će dobiti svoju državu, dakle Makedonci, Slovenci, ali je problem onda, dakle, što sa Bosnom i Hercegovinom? Dakle, Bosna i Hercegovina nema jedan dominantan narod. Nema i zato je tih šest bakli nije šest naroda, nego šest republika. Mm -hmm, mm -hmm. Bez obzira kako su te republike nacionalno. Ovak kak kakva je njihova nacionalna uh, struktura. To je važno. Uh, pitanje vlade, republika ili monarhija se ne rješava, iako se zapravo rješava, to se vidi Naravno. iz onoga što su oni razgovarali iza kulisa, ne rješava se upravo zbog međunarodnog uh, okolnosti da se ne, ne šilje odnosi ni sa Britancima ni sa Sovjetima, pa je to uh, ostavljeno kao to ćemo rješiti nakon rata, o tome će narod odlučiti mm -hmm. nakon rata, što se tehnički i dogodilo, ali sve je bilo jasno kako će uh, narod odlučiti i da će Jugoslavia prestati uh, biti monarhija. Ok, ima, ima tu još jedno zanimljivo pitanje, dakle to su ove dvije, uh, kasnije će se postaviti pokrajine, uh, dakle, ok, uh, Makedonci do Slovenci svi će dobiti republike, međutim imamo otkud sad Vojvodina i Kosovo u cijeloj priči. Pa, vojvode, dakle, uh, to je na neki način posljedica prve Jugoslavije, koju su komunisti nazvali tamnicom naroda i kada gledate njihove dokumente, tamo je sve puno velikosrpske buržoazije. Mm. Uh, oni... Uključujući i srpski komunisti to govore. Isto. Da, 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 naravno, naravno. Da, da pače, oni su uh, u pripremi jajca po pitanju uh, ukidanja monarhije i proglašenja republike, oni su bili najžešći. Mm. Pa su ovaj, neki drugi ovaj, smirivali mm. uh, njih. E, sad dakle... Uh... Što s Albancima i što s Mađarima, u stvari? Da, da, dobro, sad, Mađari nisu toliko, njih ima manje, nisu slavenski živalj, doduše nisu Nelbanski, tako je. Pa nisu protjerani jer je Mađarska bila socijalistička država nakon toga, pa nisu doživjeli sudbilno Italijana i, I Njemaca, i njemaca. Mm. Ove, ali uh, Srbija ne smije osjetiti da je poražena, mm onda se dakle taj teritorij lomi na, na, na tri i zahvaljujući tome će Srbija biti drugačije predstavljena u budućim saveznim organima što će onda imati svoje posljedice i sa Ustavom sedamdeset četiri i prednosti i mane u principu i da. prednosti i mane jer se pokazati posebno nakon ustava 74 da je srbija unutar sebe tim rješenjem nezadovoljna pa je onda bila kao ovaj, Srbija jedna, ali iz tri dijela, pa se je govorilo da je ona podijeljena na Sap Vojvodinu, Sap Kosovu i na Užas, taj Užas je Užas da. Srbija. I ako će neki hrvatski nacionalisti danas govoriti, da dobili ste Dalmaciju, ali ste izgubili Boku Kotorsku dakle Hrvatima. Ma dobro, to je sad pitanje teritorija, tu je onda uvijek pitanje tko je što dobio, dakle... I svema i svega oslova. Da, dakle naravno. Hrvatska je sigurno dobila proširenje na, na, na Istru, da, to koji nije ne treba idu, govoriti, dakle, Istru, jedu. Rijeku, Zadar. I tako dalje, a to pitanje Boke Kotorske je bilo zapravo rješeno i u Prvoj Jugoslaviji, manje više, ajde, ovaj kroz Banovinu, Hrvatsku baš ne, bilo je kasnije će se pokazati kao nešto traumatičnije eh, razgraničenje u Srijemu, u kojem je, po legendi, na terenu džipom prolazio i određivao će što ostaje srbiji, Hrvatskoj, što ostaje je. Srbiji. Okay. E, dakle, i Kraljevina i Socijalistička Jugoslavia u stvari uz ovu teoriju u praksi su pokazali čitav niz i mana i izazova i svega s kojima će se u stvari jedna i druga boriti i izboriti na način kako je, ali to je sad već neka druga priča za možda za ovo kako je. Dakle, sad smo govorili o tome kako su Jugoslavije nastale, a možda bismo mogli o tome kako su Jugoslavije nestale. Tihomir, hvala ti puno što si bio gost emisije. Molim. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjoj emisiji. Pratite nas na Vida TV, na YouTube kanalu, na društvenim mrežama, Instagramu, Facebooku, TikToku i do sljedećeg viđenja lijep pozdrav.